HSS-a, HSU-a i nezavisnih zastupnika govorit poštovana zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Posljednjih tjedana pristižu mi upiti brojnih obrtnika i malih poduzetnika koji muku muče s poslovanjem opterećenim brojnim poskupljenjima. Iako je Vlada donijela mjere kojima nastoji ublažiti posljedice poskupljenja, kako građanima tako i poduzetništvu, očito sve to nažalost nije dovoljno. Već se naši obrtnici i poduzetnici suočavaju s neizvjesnošću budućeg poslovanja. Poskupljenje energenata, struje i goriva, kao i poskupljenje cijena sirovina neimenovno se prelijeva i na konačne cijene finalnih proizvoda i usluga i to za 20 do 30%. Istraživanje naime pokazalo da je u proteklom periodu čak 9 od 10 obrtnika bilo primorano podići cijene svojih usluga. Također, cijene hrane koje čine četvrtinu potrošačke košarice ubrzale su rast na preko 12% na godišnjoj razini te su gotovo 35% doprinijele godišnjoj stopi rasta potrošačkih cijena u travnju. Nažalost, usporedna evidencija pojedinih artikala, primjerice ulja i masti, pokazala je da nakon Vladine odluke o smanjenju PDV-a s 13 na 5% nije došlo do očekivanog smanjenja. Zapravo, gotovo da i nema proizvoda koje je pojeftinio. S druge strane, poduzetnici ističu da će poskupljenje struje i ostalih energenata dugoročno utjecati na povećanje troškova proizvodnje, odnosno povećanje cijena proizvoda od 3 do 7%. Iako država potporama donekle amortizira financijske poremećaje na tržištu, sve to skupa očito nije i neće biti dovoljno. Poduzetnici i obrtnici primorani su zbog niz faktora na koje direktno ne mogu utjecati, povisiti cijene svojih proizvoda i usluga, što nas neminovno uvodi u spiralu inflacije, poskupljenja, a u konačnici i do nestabilnosti poslovanja pa i gašenja određenih tvrtki koje se te financijske udare neće moći preživjeti dalje. Naime, samo je cijena struje višekratno porasla, što obrtnike doslovce stavlja u nezavidnu poziciju, jer čak i višestrukim poskupljenjem finalnog proizvoda, primjerice toplih napitaka i pekarskih proizvoda, neće moći anulirati postojeće troškove. Možda je i vrijeme da se ozbiljnije pristupi traženju mehanizma koji bi našim obrtnicima pomogli u prevladavanju ovih izazovnih i nestabilnih vremena. Jedna od mogućnosti je i svakako zamrzavanje cijene električne energije na određeni vremenski rok, kao što je učinjeno i sa cijenom goriva. Također, ne smijemo izostaviti ni primjere naših susjednih država, kao primjer Slovenije, gdje poduzetnici imaju nižu cijenu struje, jer upravo su poduzetnici i obrtnici ti koji dodanu vrijednost, ti koji proizvode, ti koji zapošljavaju, a i u konačnici ti koji pune državni proračun. Prostor je sužen trenutno, no vjerujemo da još uvijek ima dovoljno mogućnosti da se kreiraju mehanizmi pomoći i potpora obrtnicima i malim poduzetnicima kako bi spriječili najgori scenarij, a to je zatvaranje obrta i gubitak radnih mjesta. Hvala lijepa.